Dobrodošli u moju kuhinju. Danas ću praviti kroasane, pravit ću od pola mere. Za to mi je potrebno brašno. Uzela sam brašno, oštro brašno i meko brašno. Treba mi mlijeko, malo šećera, soli, ulja, jedno jaje, pola kvasca, malo kefira i imam razmekšali margarin za premazivanje testa. Sada ću uzeti kvasac, stavit ću ga u mlijeko da se rastopi. Dodat ću šećer. Malo ga promešati. Dodati malo brašna. Staviti po strani. Povremit ću brašno i jednu i drugu vrstu prosejem. Dodat ću sok, promješam malo. Ću jaje. Kefir. Ulje. I dodajem kvasac. I sada ću da namesim testo. Ću brašno posući po dasci i nastaviti da mesim na dasci. Testo se lijepo umesilo. Sada ću ga staviti na toplo, jedno pola sata da naraste i nastavljam sa kroasanima. Pošto se testo odmorilo, sad ću uzeti brašno posući po dasci. I testo ću podijeliti na 6 delova. Sada ću ove loptice da razvaljam i premazit ću ih margarinom, osim ove zadnje. Margarin sam malo rastopila i ohladila, odnosno omekšala. I ostavila da se malo stegne. Uzimam i sljedeću lopticu. Prekriću preko ove. Premazati ih. I tako redom do sve loptice ne razvaljam. Preklopit ću testo. I preklopit ću preko ovoga. Pošto sam završila sa premazivanjem
testa, odnosno loptica. Sada ću da razvaljam veliki krug koji ću seći i puniti željenim punjenjem. Pošto sam testo razvila u veći krug, sada ću ga iseći. I sada ću ih punim. Pošto moji vole mak, stavit ću malo maka. Pritisnuti i uvijati. Stavljuću u tepsiju koju sam stavila papir za pečenje i kasnije ću kroasane premaziti žumancetom. Sljedeće punim žemom. Po želji, nutelom, pošto sam kroasane napunila, sada ću da ih premažem. Uzela sam jednu žumancu i malo mlijeka. I svaki kroasan ću lijepo premažem. I sada ću da istavim da se peku. Preću na zagrajenoj rezni dok ne dobiju lijepu boju. Kroasani su pečeni, sada ću da ih stavim na tanjir, posuti prah šećerom i mogu da se služe. Prijetno!